smo mi u zadnjih, evo uoči ove rasprave o izvješćima sa Europskom vijeću, u zadnjih dvije godine toliko radili da pomognemo Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Nastavili smo tu temu emancipirati na međunarodnoj razini, substantivnije, sadržajnije, argumentiranije nego bilo koji je do sada. Mislim da smo ostvarili veliki iskorak i nažalost, to nam reći da je bošnjačka strana, to je sad sasvim jasno, osobito nakon njegova i zadnjih razgovora u Sarajevu, nije željela napraviti taj završni korak i napraviti dogovor. Mi smo kreirali svo ozračje u međunarodnoj zajednici, se to dogodilo, ali se to nažalost nije dogodilo. Hrvati u Bosni i Hercegovini predloženi HNS-om, Bosni i Hercegovini HDZ-om, Bosni i Hercegovini su bili najkonstruktivniji. Željeli su sve četiri točke riješiti pitanje i ograničenje ustavne reforme i promjena izbornog zakona, izbor člana predsjedništva, domovi naroda, osobito u federaciji i sam integritet izbornog procesa. Nažalost, bošnjačke političke stranke to nisu dopustili. I to je šteta i to nije dobro, mislim da je to jako loše. Hrvati, ako se ništa ne promijeni, ja imamo najave da će središnje izborno povjerenstvo krenuti s izbornom procedurom početkom svibnja, dogodit će se manje više isto ovo što imamo sada, a to je Bosna i Hercegovina koja nije funkcionalna, u kojoj se Hrvati osjećaju neravnopravnim i u kojoj neće biti moguće na adekvatan način niti provoditi reformske procese, niti ostvariti koheziju zemlje, niti napraviti progres na ambicijama za Europsku uniju. To je šteta i to je loše. Kuća se gradi od temelja. Ja sam to osobno rekao gospodinu Izetbegoviću više puta. Poručili smo to javno u Europi, evo ministar Grlić davno je tu. Smo učinili sve da senzibiliziramo i one koji su manje znali o tim detaljima. Međutim, ja moram priznati da je politika karijesa spontučnjaka bila štetočinska. Izjava koja je upućena bila bošnjacima, prvo sapnut u parfem, on je zatvorio sva vrata da se postigne konsenzus. I to je važno da Hrvati u Bosni i Hercegovini znaju, jer su ovi manipulatori, njegovi sitni potrčci, jataci iz Mosta, već danas imali tezu da okrive nas zato što se to nije dogodilo. Naprotiv, mi smo učinili sve, a ni oni su učinili ništa. Naprotiv, učinili su štetu. I to je ono što je vrlo važno da znamo. Ja smatram da je jedini put u budućnosti obnova povjerenja, partnerstva i savezništva u federaciji između Hrvata i Bošnjaka. Ova šansa sada čini se da se prozor za dogovor smanjuje, što je jako loše, no mislim da na kraju dugoročno drugog puta osim dogovora neće biti, ali za još jedan scenarij koji se dogodio 2006, 2010, 2018. za Hrvate je jako loš, nepravedan, doživljavamo to kao jednu uvredu i Hrvatima u Bosni i Hercegovini, ali i Hrvatskoj. Hrvatska je prijatelj i saveznik Bosni i Hercegovine, zemlja koja je potpisnik Dejtonsko-Pariškog mirovnog sporazuma, koji ima više od 1000 km granice, koja je prvi trgovinski partner, drugi investitor. Želimo pomoći Bosni i Hercegovini, ali ne prihvaćamo da se Hrvate ne tretira ravnopravno. To nije duh niti Daytona, niti Pariza, to nije bilo očekivanje predsjednika Tuđmana, to nije bilo očekivanje u provedbi posljednjih odnosa s Federacijom Bosne i Hercegovine i Republikom Hrvatskom. I zato mi je žao da do toga nije došlo. Nažalost, neki su tu učinili štetu u smislu povjerenja. Mi smo tu da gradimo povjerenje i gradimo dobro odnose s Bosnom i Hercegovinom, ali ne na štetu Hrvata, nego na ravnopravnost i korist Hrvata.